unatoč ulasku u Europsku uniju nismo uspostavili neovisan pravosudni sustav i da tek sada kada smo pustili ured europskog javnog tužitelja se neke stvari u Hrvatskoj ipak mijenjaju u smislu toga da se i politički moćnici, bilo bivši, bilo aktualni, mogu privesti licu pravde. Budući ministar financija, jel je dobar i dobar sud? Prerano je za takvu procjenu, no može se primijetiti da je riječ još jednom o nestraničkom kadru, što znači da Andrej Plenković zaobilazi demokratske procedure jer bira ljude koji nemaju legitimitet građana. Istodobno time poručuje HDZ-ovcima da ih ne cijeni dovoljno, odnosno da mu oni nisu dovoljno dobri da bi obnašali ključne funkcije u državi.